čaša. Nema problema. Pa... Kaži, dečki sa brda, dečki sa brda. E, čuo sam se sa Cicom, rekao da sutra ne moramo radit uopće. A rekao, gle, ja budem radio. Nemoj vidim ovo sad se čuje. Evo, za finale, kad ste za se odločili? Za finale, evo mi ovdje, dečki sa brda, Novosiljana, Žalova, radimo feštu, slavimo finale i očekujemo svi zajedno pobjedu reprezentacije. Evo, danas ćemo se počastiti svi ovdje i to je to. Znači, pobjeda se očekuje, doduše bit će teško. Očekujemo pobjedu, sigurnu pobjedu. Mi smo svi presretni što smo ušli u finale, to je za nas, poslije Domovinskog rata, to je za nas jedan vrhunac. Da smo to doživjeli, da smo ušli u finale, da nas čita svijet gleda kao pobjednike i čuju za našu lijepu Hrvatsku.